Ok, ajmo ovako, imam odgovornost prema svim svojim gledateljima, prema svima vama koji ste uložili jedan jedini dolar u ovaj projekt i normalno da vas moram izvijestiti sa svim novostima, sa svime što se događa, pogotovo kad iskopamo neke ovako jako važne detalje i normalno da će biti videa koja ne zanimaju one koji ne prate ovaj projekt, tako da će oni to i preskakati, međutim ne mogu da bih ugodio onima koji ne prate projekt koje možda to živcira, ne mogu zato staviti po strani neke informacije i ne objaviti. Tako da, evo, novi video o tokenu strašni podaci i ovo vam moram pokazati. Ovo moramo proći korak po korak, ovo moram s vama podijeliti da vidimo gdje se sad nalazimo, što se to dogodilo prije 1 sat i 18 minuta, znači sad je 5 popodne, sat i 18 prije se dogodilo, tko je prebacio 25 tisuća tokena, sa koje, na koju adresu, koje sam našao poveznice i zašto trebamo biti oprezni. Da li sada ulazimo u jednu fazu Ovakvih stvari sam se nagledao ovih nekoliko godina analizirajući mnoge projekte i sad neka moja procjena je da bi u ekipi koja radi oko tokena vatrani moglo doći do nekog raskola da bi se mogle dogoditi i neke svađe, da bi oni koji vjeruju u ovaj projekt, koji znaju koliko ovaj projekt može biti veliki, gdje može dogurati, da bi se mogli okrenuti protiv onih koji su odlučili ovaj projekt dampati doslovno, uzeti lovu investitorima i doslovno ga pokopati bez obzira što će se tu događati. To je moje osobno mišljenje i odmah da vam kažem u trenutku ovog snimanja videa posjedujem token vatrani, ne planiram ga prodavati tako da čisto. da znam znate, nije neki ovaj, nije neki hejt i nije ono ajmo majko, ajmo sad svi prodajte, svi prodajte, svi panike. Nije panika nego jedno čisto mini upozorenje što sam ja to primijetio. U biti prvo ću vam pokazati ovdje da vidite s čim ćemo se baviti. Što sam ja to primijetio prije 2 sata 18 minuta, 25 tisuća tokena prebačeno je sa ove na ovu adresu i koje sam našao poveznice, što se to događa, što bi se moglo događati. Idemo u par jako zanimljivih detalja. Ovako ću vam približiti, da malo bolje shvatite, ovako. Idemo sada. Danas je znači, sa ove ovdje adrese poslano 25.000 tokena na ovu ovdje adresu. To je ono od čega krećemo. Zapamtite, sa ove adrese danas je poslano 25.000 tokena ovdje i ti tokeni sada tu stoje. Vlasnik ove adrese je dobio sa glavne adrese od tokena VATRANI prije 168 dana 25.000 tisuća komada i prije 152 dana 25 tisuća komada. Znači, sa glavne adrese od tokena VATRENI njemu je poslano dolje 50 tisuća tokena ovo ljeto. To nije bio pre to nije bila ona prva cijena od 90 centi, nego to je poslano ovo ljeto u razmaku od dva tjedna. Taj novčanik, taj novčanik koji je sa glavne adrese dobio 50 tisuća komada 22.11. Jedan sat i 20 minuta prije službene Twitter objave na stranicama Vatreni, prije znači, objave na Twitteru da token Vatreni ide na minjačnicu GTO, taj novčanik ovih ovdje 50.000 komada šalje na ovaj ovdje novčanik. Znači sa ove adrese 50.000 komada prelaze ovdje dva dana kasnije, znači stoje tu u miru, dva dana kasnije kad je cijeli projekt dampan, kad su, kad su mnogi poprodavali, kad mu je cijena rušena sa 1 dolar dolje na 20 centi, u trenutku kad je na Gate Io, cijena tokenu vatrenih 20 centi, sa ovog novčanika ovdje se spušta tih 50 tisuća komada na Gate.io. 50 tisuća komada i od 24. Kad smo mi objavili video na kanalu, kad smo saznali za ovaj projekt, kad su mnogi ljudi krenuli investirati, jednostavno krenule to za ustavljanje rasta, konstantna prodaja, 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 jednostavno gdje se stopirao rast preko 1 dolar, tu je negdje zabetoniran da mu se ne dozvoli da krene preko 1 dolar. Ono što je ovdje zanimljivo, kako je ovaj naučanik znao da će nakon sati 20 minuta ići službena objava i tako dalje. Very interesting. I sada, ovaj ovdje naučanik koji je tada dobio 50 tisuća, koji je poslao na ovu adresu i onda dolje na gate.io da bi se to prodalo, danas dobiva 25.000 tokena sa ove ovdje adrese, a taj, taj novčanik ta adresa je prije 252 dana sa dvije adrese dobila 9900, 2200, ovdje dalje ne mogu, nisam uspio dalje iskopati otkud je ovo došlo, moja neka procjena je nisam toliko ušao u dubinu ovdje, mislim da je ovo došlo u trenutku kad su prelazili sa Ethereum-a na, na poligon, tako da je ovo sve došlo sa, sa iste adrese tu, kako njemu, tako i svim drugima, tako da dalje nisam ni kopao. Međutim, ono što je interesantno je ovaj ovdje novčanik, koji je poveznica ovome i ovome, novčanik koji je već poslao 50 tisuća na GTO da se to dampa da se rasproda, danas je povukao potez, danas je prebacio 25 tisuća ovdje sa ovoga i čekamo idući potez. Da li je netko zaista odlučio opet rasprodavati, opet dampati, sutra Hrvatska igra je jednu važnu utakmicu, puno će se pričati o ovome projektu još, da li on nešto zna što mi ne znamo, da li je to dio iz ekipe, da li je to dio tima, da li je to developer, da li je to savjetnik, da li je to bilo tko povezan s ovim projektom, zaista ne znam. Međutim, ono što je zabilježeno na blockchainu, ono što možete i vi provjeriti sigurno, da je 25.000 komada ovdje i pratimo što će se događati. Ako ovi tokeni završe sada negdje drugdje, ako završe na nekoj drugoj mjenjašnici, jer isto kao što je imao ovdje informaciju sat i dvadeset prije trenutka objave da, da ide na GTO, ovi njegovi potezi, akumuliranje na ovoj adresi, novi 25.000 komada, što ako oni sada ne krenu u ovom pravcu, prema Gate.io, što ako dolazimo do toga da ide nova mjenjačnica i ako to odmah bude postano na tu novu adresu, što ako to krene vamo pa odavde na tu novu adresu, svašta se može događati, a može se dogoditi ono što je već ovaj napravio, da sada ovi ovaj 25.000k ide ovdje i da se onda spusti ovdje, da bi naravno sve nove investitore dampao kao što je već to napravio jednom. Tako da, neka moja poruka ljudima koji stoje iza ovoga projekta, možda je vrijeme da krenete malo čistiti svoje redove, možda da vidite da odvojite žito od kukolja. Mnogi projekti, veliki projekti koji su imali ovakve probleme u počecima kad su imali nezasitne ljude unutra, znate kako su to rješavali. Počistili bi svoje redove na način da bi oni isplatili te gladne, te gladne unutar, unutar svog tima koji jednostavno su htjeli odmah sve uništiti, one bi ih isplatili, uzeli njihove, uzeli njihove tokene i ne bi ugrozili svoj projekt. Ovdje, ovdje imamo situaciju koja je očita da netko iznutra ugrožava ovaj projekt svjesno i mislim da je vrijeme da se neko unutar tima krene s ovim baviti jer mislim da nije u redu da je jedan ovakav veliki brend kao što je Hrvatska nogometna reprezentacija koji može postati mega projekt koji može ispisati povijest da se jednostavno ovako buši a očito je da se buši iznutra eto još jedna kripto istraga za sve vas vidimo se uskoro ja ne prodajem neću prodati da dapače još ću kupiti toke na vatreni jer vjerujem u ovom projektu i vjerujem ljudima onim ispravnim ljudima iz ovog projekta da će povući prave poteze i napraviti pravu stvar vidimo se uskoro